I zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas na repertoaru imamo utakmicu Sarajevo-Željo. Znači, danas nas čekuje derbi, veliki derbi Premier Lige BH. Oba tima imaju nekako poprilično lošu rezultatsku formu. Danas stvarno teško odrediti pobjednika, tako da vidjet ćemo kako će se sve izdešavati. Ja stvarno, vjerujte, trenutno teško znam gdje se nalazim. Stvarno je nekako baš teško jutro neko vjerujte, stvarno ne znam šta pričam. Glavno ovo će biti ko neki izlet u Sarajevo. 2 dana ćemo biti u Sarajevu. Pokazat ću vam sve, eto gdje sam boravio i tako to, šta smo sve radili, pa ćemo onda tek na utakmicu polako. Nadam se u stvari prvo da ćemo uspjeti naći karte za utakmicu, jer prodano je 70% karata i ne znam stvarno kako su to malo drugačije napravili, ja to ne kažem glupo, ali nekako su baš drugačije napravili da članovi uzimaju sve dane prije, što je realno donekle, eto možda i logično. Jer članovi stvarno zaslužuju da pokupuju sve karte prije onih ostalih, ali opet mislim to je privilegija, tako da mislim opet trebalo bi bit neki karata tamo da su odvojeni za nas koji nismo članovi, koji smo došli gledati iz drugih mjesta. Tako da nadam se da nećemo doći dole i poljubiti vrata, ono ko što kažu, pa da ćemo uzeti znači karte da se osiguramo jednostavno. Znači to je glavni razlog zašto u stvari idemo u Sarajevo radi utakmice. Tako da kako god ja se nadam da ćemo to uspjeti izvući odmah u startu i da smo poslije ko što kažu rahat. Vi inače ako uživate ovim videima ostavite like, share i subscribe, obavezno zapratite moj Instagram. I eto, palite isto tako zvonce pored subscribe dugmeta, budete obaviješteni svim novim videima, još malo, znači ostalo 2000, lupite obavezno taj subscribe da dođemo te 2000 konačno i eto to je to, znači uživajte, mi idemo dalje polako. Dobro si ga u glancu, Bogan. Dobro si ga u glancu. Da li ste spremni za Sarajevo? Jesmo, nešto, moram nešto da kažem, onako, zaklik. Da vidim, kesu pokupovo je. Pokupovo sam puk, avila, znači evo samo što vidite. Tako da ne živi u Tuzli. Ne, želim isto nešto da kažem. Jednu, onako, lijepu stvar. Požur. Kladiončare, u nedjelju keca na Milan igrate, bit će najbolje protiv Empoli. Milan igrao s Lazijom, 3 crvena Lazio imao. Ma sljedeće semci, hajde. Sio se. Evo nas u Sarajevu. I Zrusman, ljudi, dobro došli. Idemo prema Grbavici da vidimo imaju karte, znači sad je trenutak istine da vidimo. Da vidimo, hoće li slična utakmica, ovo to se vlog sad završiti. Da vidimo da li će biti karte, znači kao što je ostao sjever, jug, naravno uzeti sjever, tako da budemo makar tu. Kako god bilo šta da bude, bit će vlog Sarajevo, tako da. A nešto ćemo se snaći. Nešto ćemo se skontati. Evo ih ljudi, 4 karte, znači idemo na utakmicu zagarantovano, top! Evo vam i dječica igraju, ne vidi se možda oko s ove strane, ali ima uglavnom utakmica. Evo nam brzinski room tour, znači tu je jedna soba, ispod imamo krevet koji se izvuče, tu je drugi krevet, vjerojatno ćemo uvijek Zlaja i ja spavat. Kao što vidite, znači ovaj apartman, odličan, plaza, apartmani, pogled. Vidimo pogled ovdje, pogled, eto realno pogled, ne igra neku ulogu, ali solidan je, tu imamo sve što nam je potrebno, ovdje znači drugi dio gdje je krevet, bračni, tu isto tako TV, imamo ovdje znači ormare, ovdje kao što vidite znači WC, odličan WC stvarno, moderan, tako da, ovo će stvarno biti ekstra, stvarno za noćenje. Fantazija cijena je 70 € za 4 osobe noćenje, tako da meni je ekstra stvarno, stvarno ne znam jesam u životu, možda bi u nekom ljepšem apartmanu, za mene je ovo pun pograk, eto. Rano jutro u Sarajevu, 9 sati, prvi put, znači ovako rano hodam po Sarajevu, danas je dan D, dan utakmice. Nikad u životu nisam hodao i najveće jutro ovako u Sarajevu, inače se dođe nekad oko 11, 12 ili 10 tako. Što se tiče utakmice, ajmo predikcija evo sad. Predikcija? Ja mislim da će biti 1-1. Ja mislim da će biti 1-1. Biće x majka, ja mislim da će biti 2-2. Zabiće neko go u 90, neko i 100% garanti. Vas dvojem. 2-1 Želja. 1-0 Želja. Dobro, domaćini u redu. Evo ljudi, znači imamo nekih 2 sata do utakmice, vidjeli smo, provjeli smo znači informaciju vezano za... Neće biti horde. Ja, neće biti znači horde zla ovaj put na utakmici, tako da možda to malo uništava čar utakmice, mislim ono neće biti to neko navijačko natezanje, mislim uopšteno ga je to već bilo zato što su oni valjda uletili na Grbavicu relativno nekim izvjesnim informacijama. Kako god okrenem, ovo bi opet trebala biti dobra utakmica, znači opet u pitanju je derbi, atmosfera bi trebala biti vrhunska. Mi smo eto bili malo u kafiću, vamo stvarno je napolju super, znači temperatura i sve ekstra, 16 stepeni, vlažnost zraka 44%, hoćemo dalje, ima geografsku širinu. Ja, geografsku širinu i nadmorsku visinu i tako dalje. Ništa, vam ova ulica iza nas je zatvorena, tu inače mi parkiramo. Tako da ćemo morati dole skroz do Vilsonovog, do naših koji su ostali, znači mati otac ostali dole hodaju, moramo do njih i onda ćemo pješke iz druge strane vamo kako bi došli do sjeverne tribine. Trenutno je znači 10 do 4, ulaz na stadion je ja mislim u 4, tako da mi ćemo prilike dole možda oko pola 5 fino naći mjesto s mjesta i to je to. Oda sad dalje da ne dužimo, da se nađemo s ostalima, tačnije sa našim roditeljima pa idemo polako prema stadionu. Opa! Željo 1, Sarajevo 0. klub Željezničar. Viš ovi jedni sjede, jedni van navijaju. Znači krvi sjednu, kraj oni budu ustavili. Simone, ostani! Simone, ostani! Simone, ostani! Simone, ostani! Željezničar je golovima Kiroša i dva puta Balića savladao gradskog rivala ekipu Sarajeva rezultatom 3-0. Hvala vam na dolasku i podršci. Mi smo Željni, Želja je naša. Evo Sanče, ljudi, došao sam kući, znači stvarno jedna jako dobra atmosfera, fantastična atmosfera, nemam riječ, stvarno fantastična utakmica. Željezničar se uspio, znači, osvijeti Sarajevu za prošli poraz od 3-0 u prošlom vječitom derbiju, tako da stvarna atmosfera fantastična, eto još jednom ponavljam. Sve je totalno upotpunjeno, znači navijačka atmosfera, manijaci su bili fantastični, nažalost eto nismo imali horde zaradi tih stvari koji se desile, nažalost, tako da moglo bi dodatno još potpun taj, kako da kažem, tu utakmicu, jer derbi nije derbi kad nemate s obje strane navijača, ali kako god, eto, opet je bilo ekstra, stvarno navijanje je bilo fenomenalno, fantastično, bakljada okolo, sve je bilo baš u stilu jednog od najvećih derbija na Balkanu. Znači, za mene cjelokupno kao neutralnog navijača utakmica je bila stvarno nešto što doživiš jednom u životu. Željezničar je stvarno statistički pomeo bukvalno Sarajevo i na kraju je to nekako djelovalo ko sramoćenje bukvalno, znači Gobelj je dobio crveni karton na kraju. Na kraju je to i Ruben Olivera ipak stao nago zato što je Ilijev dobio crveni karton nakon šamaranja igrača Željezničara, na kraju ono bilo stvarno bučkuriš, svašta se izdešavalo na terenu. Željo, iako je 11. trenutno, mislim da je čak se skočio za jedno mjesto na 10. Stvarno pokazuju da mogu završiti ovu polusezonu kako treba, znači da provedu kraj sezone kako treba, da se nekako izvuku iz te situacije, dok je Sarajevo upalo u istu tu krizu koju je Željo faktički imao u prvom dijelu sezone i sad se oni nekako vade i bukvalno se nekako obrnule priče naspram prvog dijela sezone i sad kao u toku drugog dijela sezone i eto, da ne dužim previše stvari dalje. Vama naravno hvala što me podržavate, hvala vam što me pratite, jednostavno opravimo jednu lijepu sportsku priču zajedno i naravno on će se ubrzo i nastaviti. Uskoro idu novi vlogovi, znači očekujte slobodu, pratimo znači moju slobodu, da vidimo da li ću se moći vratiti ono mjesto na kojem pripada, a to je Premier Liga BH. Uživajte ljudi, hvala vam, lajkajte video, šerujte video, subscribeajte se na kanal. Dosta dobrog kontenta ovdje ima i dosta dobrog kontenta će biti. Zapratite moj Instagram, to je to. Još jednom, ako ste uživali, hvala vam. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!